Samoborski poduzetnički centar u suradnji s gradom Samoborom i portalom Poslovni.hr organizirao je radionicu o internet oglašavanju na kojoj su poduzetnicima predstavljene raznolike mogućnosti i prednosti tog medija. Na početku nazočne je pozdravio zamjenik gradonačelnika Hrvoje Frankić. Jedan od voditelja radionice istaknuo je da mnogi još nisu svjesni prednosti interneta. Upravo zato smo došli ovdje da u jednom tom segmentu među samoborskim poduzetnicima im kažemo o tome da je internet oglašavanje dobro, potrebno i korisno. Nismo svjesni toga ukoliko već svi skupa živimo u internetu. Ja govorim da je internet kao zrak. Danas bez njega više ne možemo. Tako da definitivno budućnost je u tome. Za 10 godina svi oglašivači će biti 100% internet oglašivači. Opet, internet je takav medij da vi možete na internetskim portalima ciljati kategoriju koju želite dostići, ali baš ono da pogodite klijenta u oko. Ljudi od nekih novosti pomalo zaziru, ne znaju da li će im se to isplatiti. Klasični mediji uzimaju svoj dio kolača još uvijek u većoj mjeri, a ovi, kak se zove, mi kao novi mediji i svi novi mediji se još sad borimo. Tako da u Hrvatskoj vam je sada oko 3% internetskog kolača koji otpada na internet. U svijetu to sad već dolazi na 25-30%. U Velikoj Britaniji internetski budžeti su već pretekli budžete oglašavanja na televiziji. Vjerujem da će to u Hrvatskoj doći isto tako u nekom vremenu od 5 do 10 godina.